Djeca iz osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog zapalila su svijeće kod spomenika poginulim braniteljima Domovinskog rata iz Brdovečkog kraja. Kod spomenika su ih dočekali članovi udruge Nezavisni dragovoljci Hrvatskih podružnice Brdovec, te su malo s njima porazgovarali o Domovinskom ratu. Tu je 10 imena, znači svaki stup označava gdje koji branitelj poginuo. Porazna je činjenica da je samo jedna učenica, Magdalena Nović-Podrugač, znala ime nekog od vukovarskih heroja. I to samo zato... Moj mama i tata su bili u ratu, tako da od njih. O ovom obilježavanju više nam je rekao Tomislav Polančec, predsjednik podružnice. Svake godine djeca dolaze ovdje da se prisjete žrtava Vukovara i Škabrnje. I trebamo se uvijek sjećati jer Domovinski rat je onaj koji je temelj ove Hrvatske države. I djecu trebamo učiti u školama o Domovinskom ratu. I djeca jako malo znaju šta je bilo u Domovinskom ratu. Sada kada se pojave sa nastavnicima, ja ću im par pitanja postaviti da vidim jer djeca znaju bar jednog heroja Vukovara nabrojiti koji su dali živote svoje za ovu našu lijepu domovinu. Dodao je i kako će obilježiti dan sjećanja. Predavanjem profesora Ivice Miškulina, Pavao Belasa i u Šenkovcu će biti u školi isto od 5. do 8. razreda u sportskoj dvorani. Pokoj vječni darim Gospodine, svjetlo se počivali u miru Božjem.